Što je biomehanika pokreta? Za mene, kao, ili inače misliš? Ne, što ti misliš o biomehanici pokreta? Ja mislim da tijelo, kako je projektirano, kosti, mišići, tetive, ima neke zakonitosti koje su vezane uz fiziku, po kojima se taj kostur, ti mišići, tetive, to mekano i čvrsto tkivo, miče. Za mene je biomehanika pokreta ono što je bilo ispravno u odnosu na građu toga tijela kako je satkano i kako se rodilo. A da to tijelo bude najfunkcionalnije za performans onoga u životu za što, što želi raditi. Sad, da li si ti radnik u polju, da li si ti plesač, da li si ti sportaš, da li si obična osoba koja sjedi u firmi, da ta mehanika tvoga tijela bude u skladu s tvojim životom i da ti omogući dugovječnost na najkvalitetniji mogući način. To jest da živiš, da budeš, kako se kaže ono, to die young as late as possible. Da? To. Evo, ne znam da li sam uspjela to kao možda prilike objasniti kako to vidim. Kako gledaš na posturu? Da li postoji... Ok. Da li postoji pravilna postura koja je za sve? Mislim da ne. Ja mislim da postoji pravilna postura za tebe. Pravilna. Nismo svi isto građani. Mogla bi reći da postoje te neke generalne zakonitosti. Da, kralježnica bi trebala imati određene krvove koje ima. I da, stopala bi trebala na određen način gaziti da bi se sačuvala mehanika kukova, koljena i to. Ali, mislim, tijelo je za mene u biti, ja ga baš gledam full kroz fiziku. Gledam ga kao prenos sila. Ne? Tako da, temelji moraju biti čvrsti, jer ako imaš kuću koja stoji na kosim stupovima, s vremenom će sigurno roknuti dolje. Posebno ako dođe do potresa ili nečeg. Da, mislim, gledamo ekstremne situacije. Znači, gledamo da tijelo može u nekakvom stresu preživjeti nešto, a ne samo postojati i tak šetat. Mislim, želimo biti resilient. Ne znam kako se to prevodi na hrvatski. Previše pričam englesko. Hvala lijepa. Znači, želimo biti otporni na vanjske utjecaje da bi živjeli što dulje kvalitetno. Da? Tako da, kad gledam tu posturu, mislim da postoje te neke generalne zakonitosti. Ali nisu potpuno deći za svakog, što sam do sad primijetila. Zato što kad radim s klijentima, makar neka zakonitost načelno bila nešto što je pretočeno u neku vježbu koja treba tom čovjeku pomoć, njemu ne pomaže. I onda ja ne mislim da je problem u njemu, problem je u meni, zadatku. Znači, moram naći drugačiju formulu za tu osobu, jer ona nije ista kao ostalih 100 s kojima sam možda radila. I onda mu nešto drugo pomogne, što možda nema nikakve veze s pameću. Ali ima, kad saznaš povijest. Da je možda kod dijete pao, ima nekakvu ozljedu. Da možda metabolički nekakav problem ima, sa organima ili nešto. Znaš, to je, tijelo je toliko kompleksno. I isto koliko je jednostavno, zvuči kao dvije opričnosti, ali da ne možeš pretpostavljati da jedna stvar može pomoći svima i da je svako ljudsko biće isto. Mehanički, biomehanički, kako ćemo to god zvati, a i posturalno. Tako da možda za nekog stvarno malo povećanija kifoza jest ono što mu pomaže da bude bolje. I to je njegova građa, prirodna, kao ona nulta, neutralna. Ajmo reći da je to neutrala njegova. Nekom drugom možda nije.